Za više od 7330 poljoprivrednih gospodarstava koliko ih je u Brodsko-posavskoj županiji stižu dobre vijesti. Raspisan je novi natječaj iz programa potpora male vrijednosti u poljoprivredi koji županija provodi od prošle godine, a provodit će do 2027. Gdje ćemo se zapravo fokusirati na onih 9 mjera koje nam je ministarstvo akreditiralo u primarnoj poljoprivrednoj proizvodnji i one 4 mjere u nadgradnji, odnosno u preradi, trženju i marketingu. Nekoliko natječaja već je provedeno. Na ovaj način poljoprivrednici su do sada ostvarili pravo na novčanu pomoć za primjerice umjetno osjemenjivanje, unapređenje govedarstva ili ulaganja u opremu i mehanizaciju. Mi smo dobili znači za junice, postavili smo znači junice, 12.000 kuna je u pitanju, dosta nam to znači. Jel? Dobio sam za 14 prvotelki 21.000 kuna, prvi put su se znači otelile. Junice su oteljene na farmi, sve znači odhranjene od prvog dana. Pa puno znači, jer dosta se mora uzimati za ishranu. Jer... Sam dobio pola, znači uzeo sam prskalicu traktorsku, znači dobio sam oko 1000 eura, ajde u grubo. Nije to nešto, ali šta ja znam, evo. Nešta će pridonijeti. Novi natječaj nešto je drugačiji i odnosi se na dodjelu potpora za istraživačke radove i projekte u poljoprivredi, primjenjive na poljoprivrednim gospodarstvima i to one koji su vezani uz navodnjavanje, ratarsku i stočarsku proizvodnju te proizvodnju voća i povrća. I ovoga puta na raspolaganju su značajna sredstva, ukupno 100.000 kuna. Iz županije su do sada isticali kako su posebno zadovoljni zbog odaziva mladih poljoprivrednika, kojih u županiji ukupno ima više od 1400. Činjenica je zapravo da smo lani u tome natječaju zapravo vidjeli snagu tih naših mladih obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava koja su u strukturi isplaćenih 2 miliona i 100.000 kuna povukla 60% toga novca, dakle 1.260.000 kuna, a gledajući i broj isplaćenih potpora po gospodarstvima, znači od 285 gospodarstava koliko ih je bilo u igri, 56% ili 162 zahtjeva su bila ona ispred kojih su stajali naši mladi. Novim natječajem sufinancirati se mogu primjerice troškovi rada istraživača, troškovi instrumenata i opreme kao i drugi materijalni troškovi koji su nastali do 1. siječnja 2022. Program potpora i je zamišljen kao način na koji bi se poljoprivrednicima pomoglo i to na različite načine, u skladu sa strukturom poljoprivredne djelatnosti na ovom području koja izgleda ovako. Od 62.000 hektara, 35.000 ili 56% su žitarice i uvriježeno suho ratarenje, sve ostale kulture, dakle industrijsko krmno bilje, višegodišnji nasadi i povrće zauzima preostalih 44% ili 27.000 hektara. A to je tek jedan dio. Nisu samo potpore male vrijednosti poljoprivrednicima na raspolaganju, navodi Burazović, jer tu su i dalje i europski fondovi. Neka Europska unija i dalje i značajno izdašnije ulaže u ruralna područja, a mi ćemo preko ovog našeg proizvodnog resursa zapravo i tih mladih u koje se uvijek kunemo zapravo pokazati da se u Slavoniji, u Brodsko-posavskoj županiji može živjeti od rada, isključivo od rada i u poljoprivredi. Kojoj je cilj osigurati dovoljne količine hrane po konkurentnim cijenama, ali i bolje uvjete života na selu kroz nova zapošljavanja.